Dion Drena Beljo, jedan je od najboljih mladih napadača na FM-u 23. Vrhunski je golgeter, odličan u igri glavom, a također može sudjelovati i u izgradnji napada. Njegov maksimalni potencijal je 160, što je u rangu trenutnog current ability-a kakvog imaju Lautaro Martinez ili Romelu Lukaku. Ovo su samo neki od pogodaka koje je postigao u simulaciji. A ako ga razvijete na svoj maksimalni potencijal, Beljo može postati gol mašina u najboljim klubovima i najboljim natjecanjima na svijetu.